Ne treba previše predstavljati, ali evo nekoliko samo informacija za vas koji poznajete. Naš sumještanin, akademik Josip Bratović, rođen je ovdje u Svetom Petru u šumi 1939. što znači da je zapravo od suvremenih Josipa Vučinovića. Također je otišao u školu, gimnaziju Pazinu, Filozofski fakultet upisao u Zagrebu, gdje je završio studij hrvatskog jezika i književnosti i komparativnu književnost. Na istom je fakultetu magistrirao i doktorirao. Nakon završetka studija radio je u Staroslavenskom institutu Svetozara Riti, a zatim je od 1977. prešao na Filozofski fakultet gdje je redoviti profesor na katedri za stariju hrvatsku književnost do umirovljenja. Bio je i dekan toga fakulteta u ratnom razdoblju. Bavio se proučavanjem hrvatske književnosti, posebice starijih razloga, kao i studijem srednjovjekovnih slavenskih književnosti, o čemu je mnoga djela napisao. Sudjelovao je u brojnim domaćim stranim međunarodnim znanstvenim skupovima u Hrvatskoj i inozemstvu. Nećemo sad sva to, ali još važno je reći da je bio predsjednik Matice Hrvatske od 1996. do 2002. godine, a za člana Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti i izabran je na glavnoj skupštini 18. srpnja 2000. godine. S profesorom Želimirom Janišom ostvario jedinstveno svoje obilježje Aleju Pravljaša od Rođenog Huma, za koju je napisao i Bolić. I naravno, on je naš petarac, da je vrlo rado predaje riječ, da nam malo kaže o vlastitom iskustvu i poznanstvu do Josipa Vučinovića. Pozdravljam sve ljude iz Svetog Petra u šumi i sve one koji su došli u Sveti Petar i sve one koji su na bilo koji način vezani za ovo naše mjesto, za koje sam ja često puta rekao s pravom da je ovo pupak svijeta. Zašto sam to rekao? Ako je Europa središte svijeta, što mi to tvrdimo, onda je Hrvatska također u središtu toga prostora, a u središtu Hrvatske je naravno Istra. U tom smislu možete biti ponosni, ali neka vas ponos ne zavara, to morate stalno svojim djelovanjem, svojim mislima i poštovanjem prema svima drugima pokazati i dokazati. Mi su Petarci, to često znamo i potvrđujemo da je to istina. U tom smislu, doista se i ova država, ova zajednica, ova župa održavala unatoč svemu. Bili su i Pavlini i otjerali su ih, pa su pomnožili i tako dalje, ali zapravo tamo gdje ima ljudi dobre volje, održava se duh suradnje, prijateljstva s ljudima i sa Bogom. A biti prijatelj ljudima je dobro, ali biti prijatelj s Bogom je mnogo teže, ali i mnogo korisnije i bolje. Pa neka nas Bog čuva i u tome podrži, kao što je u tome podržavao gospodin Bog i svoga slugu, pokojnog Josipa Vučinovića, o kojem upravo danas smo se sastali, da čujemo, da govorimo svaki sa svoje strane, a ja s one najbliže, jer sam bio prijatelj, jer sam s njim kao kolega slušao predavanja, jer sam zapravo često puto neke poslove radio zajedno, tako da nas je vezivalo ne samo supetarsko prijateljstvo, nego i zajednički planovi, poslovi i mnogo toga što vezuje ljude vječnim vezom prijateljstva, poznanstva, ljubavi, ponekad malih neuspjeha, ali u konačnici uspjeh je uvijek kad svoju misao ostvarimo. Josip to je učinio na nekoliko poslova. U prvom redu s kršćanskom sadašnjošću i svemu onom što je on učinio. S izdavanjem mnogih knjiga koje su njegovom zaslugom napravljene, a i zbog toga što je zapravo učinio svojim poslovima da i ovaj hrvatski narod postane živo svjedočanstvo k
kršćanske prisutnosti u Hrvatskoj i u svijetu. To je moj uvod koji govorim upravo zbog toga što vas vidim ovdje prisutne. Počinjem o svoj tekst. Među znamenitim intelektualcima, polaznicima pazinskog biskupskog sjemeništa i njegove klasične gimnazije, na poseban se način ističe divni lik Josipa Turčinovića. Rođen je u Svetom Petru u Šumi 30. rujna 1933. a umro u Zagrebu 3. listopada 1990. godine. Bio mi je prvim učiteljem hrvatskog, latinskog i ruskog jezika još davne 1950. godine, sredinom prošlog stoljeća. Ali iznad svega i posljedice, postao mi je učiteljem u životu i u djelovanju. Izabrao sam ga, naravno, za vjenčanog kuma, što je on rado prihvatio. Krstio je moju djecu i rado dolazio k nama, posebice ako se kod nas kuhala istarska manešta. Bili smo blizu i on je to volio na neki način ponovno i na takav način biti među nama i biti, gdje se govorilo naravno posupetarski, i na neki način vraćalo se ovdje u Sveti Petar s našim korijenima. Koliko je doista bio čovjekom velikog svijeta, toliko je snažno bio i vezan za sve istarsko, supetarsko, hrvatsko i naše. Kao stari đak sjemenišne gimnazije, prije nego ćemo u to sjemenište gimnaziju ući, upućio je mene i svoga brata Romana kako ćemo učiti, što se od nas kao đaka čeka i kakvi moramo biti. I kasnije, kad se vraćao iz Zagreba kući na praznike, svaki susret s njim bio je istinski blagdan duha. Razred u kojem sam se našao odlikovao se većim brojem ambicioznih, sposobnih, ali i buntovnih i svoje glavih pojedinaca. Uopće generacija rođenih 1939. i ranije ili godinu kasnije bila je predana radu, što je kasnije s uspjesima na svom području društvene duhovne obnove potvrdila. S takvim je đacima mnogo teže raditi nego s poslušnim i osrednjima. Pravila su jednoglasna i temelje se na staroj latinskoj poslovici. Serva orlime et ordo servabit te. Ordo čuva je red i red je čuvati tebe. To se često isticalo u svim našim školama. Kako bi i moglo biti drugačije u velikom kolektivu s mnoštvom đaka iz svih sredina, različitih karakternih osobina? Ne znam zbog čega je Josip Turčinović bio imenovan prefektom, nadzirateljem u našem razredu. On je već bio na studiju u Zagrebu, a bogoslovi nisu bili nadziratelji, oni koji su prazili na red i poslušnost. Tu dužnost su redovito obavili stari đaci. Josip je među nas došao, predstavio se, rekao nekoliko riječi, pobudnih riječi o radu, o učenju, o samopoštovanju, nešto malo i o disciplini. A zatim je sjeo za katedru, radni stol, razmjestio knjige i počeo učiti. Mi za njim također. I kasnije, kad nas je zatekao u buci i brbljanju, što je među zacima uobičajeno, znao nas je pogledati, upravo pogledao zaokružiti po nama i upozoriti nas da to nije, da on nije redan ni policajac, i da reda mora biti. Za mene je njegov boravak samo u Pazinu bio od najveće koristi.
U šetnjama sam uvijek nastojao biti u njegovoj sredini, u njegovoj blizini. Govorio mi je o svojim ispitima koje je spremao, o profesorima koje je slušao i kod kojih mora polagati ili hoće polagati, budu polagno. Sve što je tada spremao, kao da je prorađivo sa mnom, jer je našao pažljiva slušatelja koji je ubio ono što je on govorio i tako je govorio. Uvijek se usmjeravao na bitno, ključno. Njegovi su posebni interesi tada bili filozofija i posebice marksizam, tada veoma popularan i među katoličkim filozofima, jer je trebalo odgovoriti na izazov vremena. Velika, veliki poziv da se i na to žestoko, temeljno pitanje tamo odgovori, kad nije bilo slobodno govora niti štampe katoličke. Filozofiju na katoličkom Bogoslovnom fakultetu predavao mu je profesor Filip Kajmar. A dogmatiku među studentima i svećenicima daleko poznati profesor Stjepan Bakšić. Kad sam se zajedno s Josipom sreo s njim u Zagrebu, prve su riječi bile: i moji su pređi bili iz Istre. A ja sam, da bih pokazao da nešto znam, rekao da i danas u Istri ima dosta obitelji s prezimenom Baksa, Bakša i Baksa sa Iksom. Osim filozofije, Josip je posebice volio glazbu, koju je predavao maestar Albe Vidaković. Kada je dolazio Sveti Petar, vježbao je s pjevačima i šutnog zbora. Razgovori s Josipom izgrađivali su me više nego knjige, predavanja ili propovjedi. Kad je Josip pjevao mladom Isu Svetom Petru u šumi, bila je to velika svečanost za cijelu našu župu, ali za cijelu Istru. Misu je pjevao staroslavenski, pjevače je sam uvježbavao. Mnogo od toga što su pjevače tada naučili, pjevali su s cijelom crkvom i kasnije mnogo godina. Posebice vjeruju krešo prema katoličkom napjevu. Nisam tada toga ljeta ni slutiti mogao da ćemo se na jesen sastati u Zagrebu kao studenti na filozofskom fakultetu. Biskup Nežić ga je za potrebe gimnazije poslao na studij hrvatskog jezika i komparativne književnosti. Josip je tada završavao studij na Bogoslovnom fakultetu i u isto vrijeme započeo studij. Bili smo nerazdružni prijatelji i kolege. Zajedno smo slušali predavanja, išli na seminare, zajednički spremali ispite, a neke skupa i polagali. Prije prve dvije godine studija išao sam na kanal u crkvu Svete obitelji, gdje je on imao misu i gdje ga je uvijek dočekivao srdačno i prijateljski župnik velečasni Marijan Mihaeličić. Crkva je na kanalu daleko od Zagreba, ali od tog vremena tamo su dolazili i studenti i đaci i mnogi koji su htjeli slušati najprije Šanje Mumića, a kasnije i Josipa Dočinovića. Kasnije, na treće i četvrte godine studija, stanovali smo zajedno u Masarykovoj, u središtu Zagreba, kad je on preuzeo dužnost misiti u kapeli ranjenog Isusa, neposredno uz Trg Republike. Ja sam u toj crkvi bio među pjevačima. Nezaboravne su njegove propovijedi, kako je već tada znao ažurirati. Tada se počelo govoriti aggiornamento,
to je papina riječ, ali on je više tada zapravo sve propovjed ažurirao prema onome što mi svi propovjedi moramo sačuvati, prepoznati kao naš poziv za djelovanje. Najprije treba evanđelje riječ treba izreći, jer je za svakoga od nas na primjeran način napisana. Da je prihvatimo i da na taj izazov izgovorimo. Tako je bilo i kasnije sve do smrti. Kapela ranjenog Isusa u središu Zagreba poslala je sa stajališta studenata željnih riječi Božje. Uvijek je bilo ljudi, čekali su tada da on dođe. Kad je on došao, bio je tada bila post pred svetom misom, dolje je bila jedna sobica, onda je on sve one koji su došli slušati, koji su htjeli, pozvao dolje, uvijek se nešto našlo i tada je bio nastavak njegove propovjede dugo, dogod je bilo vremena da ne on ode na drugi posao. To su bili pozdravljeni susreti s njim u središu Zagreba u crkvi ranjenog Isusa. Dok smo bili na prvoj godini studija, bili smo zajedno upisani u seminar profesora Josipa Hama za staroslavenski. S nešto znanjem latinskoga, grčkoga i ruskoga, lako smo pamtili što je profesor govorio i pisao na ploči. Na početku nije bilo lako. Profesor Josip Kamp nas je obojicu preporučio, nakon što smo završili kod njega ispit, za rad na rječniku crkve na slavenskog jezika hrvatske redacije u Staroslavenskom institutu. Tada je počelo ekscerpiranje rječnika izgrađen iz glagoljskih spomenika Misala Brevijara Zvonika. To je za nas bila velika pomoć. Radili smo posao koji nas je veselio i koji su znali i imali od toga znatnu korist. Novac smo trošili na knjige po antikvarijatima. Jednom smo bili na čestitanju rođendana direktora tadašnjeg Staroslavenskog instituta monsignora Svetozara Ritiga. Njemu je bio oduzet dar govora, ali je sve mogao slušati i pratiti s pozornošću što govori Josip. Da je iz Istre, da je Svetog Petra u šumi, da je svećnik, da studira dva fakulteta, bogoslovni i filozofski, stari monsignor nije mogao s njega skinuti pogled. Možda je sudio što ga još čeka, da će taj mladi svećnik sve pokrenuti što je tada trebalo pokrenuti u našem društvu. Bez novaca, bez pokrića, ali sa idejom što je potrebno našem narodu. U sklopu studija bio je tada običaj odlaska na studijske izlete. To nije lako jer su studentima nije lako. Bilo ni tada, ali ni sada. Tako smo s profesorom Hamom išli na izlet u Novi Vinodolski i na Krk. Tada se sporo putovalo. Od Šila do Brnika, veliki put, morali smo pješice, pa bila je bura, brod nije mogao pristati u Vrbnik, pa smo po onom kamenjaru, to je 6 km po noći, hodali pješke. Zad na povratku iz Krka plovili smo brodicu na Cres i nakon 10 sati putovanja došli na rijeku i doma. Tada smo prvi put vidjeli Vrbnik, Bašku, Krk. Druga godina išli smo malo dulje, duži put, Josip Točinić i ja. Od Pule preko rijeke, Zadra, Korčule, Dubrovnika, do Kotora, a zatim kroz Crnu Goru, preko Čakora, visoko od Brva, u Peći Dečane.
U tome su tada trojica, Josip, Lino Laganiš i ja. U Dečanima nas je dočekao mladi bogoslov. Josipa i Libija je odio kroz carske dveri do oltara. To je crkveni prostor kroz koji mogu ući samo svećenici. Oni su bili katolički svećenici, ali on ih je u Dečanima i njih proveo kao seminarne. A kasnije nam je pokazao i knježnicu manastira. Dečani su daleko, daleko dolje, danas među muslimanskim svijetom. U Dečanima nas je dočekao mladi bogoslov Josipa i Lidija, kao što sam rekao, proveo kroz carska vrata i doveo do knjižnicu manastira. Došli smo do Ohrida, a za boravku u Skopu posjetili smo Nereze. Zadivljen sam stajao pred prestrukom skidanje s križa. Slično onoj koja se nalazi u Humu. Možda se, ja sam u Humu bio često puta, gledao sam tu fresku i danas je tako. Nedavno dođem u Dečane i na velikom zidu slična freska se nalazi i tamo. To me zadivilo. Kad god sam bio u Preci i bio u Dečanima, to sam posjetio. Na povratku nas je iznenadio prolom Odaka. Ljeto je bilo. Mi smo bili s nekim cipelama. Morali smo se skloniti u pastirsku kolivicu. Smatrali su nam strancima jer smo imali fotograf. Ništa nije pomagalo što su mi mogli razgovarati. Kad smo djeci koje su nas prihvatili tada, pomujom, dali čokolade, jedan s onim se otrčao na polje i po kiši donio veliku lumenicu, neka bude za put. Kad je kiša stala po žutoj ljepljivoj zemlji, nije se moglo ni hodati, a kamoli trčati. A nismo smjeli zakasniti na vlak, daleko je to, dolje u Dečanima. Isuli smo cipele i bosili i krenuli do ceste, preko najbujala potoka, stigli u zadnji čas na vlak s kojim smo se vratili sada za nas dalekog istoga. Među prvim studentima naše fakulteta i filozofsku i bogoslov pošli smo na taj daleki put. Kad se Josip iz Pazina vratio ponovno u Zagreb kao profesor na katoličkom bogoslovnom fakultetu, razvio je djelatnosti iz kojih je polako, ne bez teškoća, izrasla kršćanska sadašnjost. Institut za teološku kulturu laika i još mnogo dobra za katoličku crkvu i hrvatski narod. Nezaobilazna je njegova pomoć da se na jedinstven način proslavi ujedinjenje istarskih biskupija u crkvenu pokrajinu Istru. Kad je za Marijanski kongres trebalo napraviti film o katoličkoj crkvi u Hrvata, pozvao me kao suradnika na tom filmu. Vidio sam tada golemu energiju koju je posjedao. Svi smo bili nakon montaže, ali s nogu. A on je tada morao napisati tekst, prirediti sujet za općenje za znanstveni skup simpozij, sujet vodi u organizaciji toga kongresa, velikog kongresa i još mnogo toga. Govor mene, ne srne mene. Josip je bio neumoran. On je intelektualno nevjeran i nov, sa svježim mislima i prijedlozima. Njegova bolest pogodila je sve one koji su poznavali, a smrt koja je ubrzo zatim uslijedila, zabila je njegove prijatelje u tugu i žalu do danas. Koliko bi nam bila
kasnije, kao i danas, vrijedila svaka njegova riječ. Sam je, narod mena, prosudba. Izgorio je pred nama naglo. Josipovim nastojanjem i njegovim zaslugom izdano je mnoštvo knjiga, koje znači preokret u nakladničkoj praksi katoličke crkve u Hrvata. Dok su ranije nakladnici izdavali knjige za pug, to je za one koji jedva nešto čitaju, on se znao i potrudio izdati kapitalna iz svih područja crkvene znanosti, teologije, crkvene povijesti, domaće i opće. Izborio se tada da kršćanska sadašnjost prihvati i izdaje Bibliju, a zatim njegovom zaslugom proširena je u naš narod, ne samo ta Biblija za sve, nego i Biblija mladih. Biblija mladih, njegovom zaslugom je tada bila tiskana u Zagrebu, na svim, na mnogim mjesecima i poslana u Poljsku, Češku, Slovačku, Mađarsku, Ukrajinu, Rusiju, na Kosovo i u Albaniju. Iz nje su mnogi tada uopće upoznali Bibliju na lak jedinstven način. Širio je knjigama riječ Božju. Pismo, sveto pismo, kao sveti je rođen. U ostalom, rođen je na dan kad se taj svet, crkveni otac, naučitelj, rodom iz Istre, slavi u katoličkoj crkvi. Umro je na večere spomenana smrti svetog Franje. Siromašan zemaljskim dobrima kao aziški siromašan, ali bogat Božim darima, kao moderni svetac za naše